Vojkove dolazi, bolje se pazi. Imam facu kada prodajem knjige na pjaci. Ove godine Interliber održava se 44. put i to od 8. do 13. studenog na Zagrebačkom Velesajmu. Organizatori su i ove godine priredili bogat i raznovrstan program koji će okupiti tisuće posjetitelja svih generacija. I na ovogodišnjem Interliberu svoje posebno mjesto u paviljonu 6 imat će diskografska kuća Croatia Records, koja će predstaviti slikovnice i knjige u svom izdanju. U srijedu 9. studenog na pozornici paviljona 6 Zagrebačkog Velesajma u 17 sati održat će se predstavljanje slikovnica triju glazbenika. Tako će biti predstavljene slikovnice Ne može i kako to Vojka V. Damir Urban će predstaviti slikovnicu Ludi škarpa, a posebno će biti predstavljeni prijevodi dviju slikovnica Paula McCartneya, Hej super djedice i Zelena podmornica super djedice. Program će se nastaviti predstavljanjem književnih djela u 18 sati. Na rasporedu su predstavljanje knjiga Proleće u Topčideru, Tragovi u beskraju i Čuvar buvlje pijace, autora Petra Pece Popovića, te autobiografije Željko Bebek u Inat svima autora Roberta Bubala.